Selam tebi, kćeri vođe poslanika blagoslovljenih. Selam tebi, kćeri Božijeg prijatelja predanog. Selam tebi, nasljednice hrabrosti i rječitosti Hazreti Alijeve. Selam tebi, simbolu slobode i dostojanstva prostranog. Selam tebi, gospodarice znanja, strpljenja i vjere, koja si živjela ono što propovjedaš u svetoj sferi, koja neistinu si osporavala glasno, koja patnju si pretakala u poruku slavnu. Selam tebi što si ostala čvrsta u životnim iskušenjima, što si ponosno stajala među tiranima i predrasudama, što si kad su svi pali misiju dovršila. Selam tebi, čija je riječ u tiraniji bila oštar šamar. Selam tebi, što si nepravdu razotkrivala besramnu, koja si sijala sjeme odvažne svijesti svakog dana, što si za slobodu govor držala u sudskim dvoranama, što si u molitvi prolijevala suze, čin djela dobra. Selam tebi, o slavna. Selam tebi, čija su djela tišinom poraze izazvala, čije će ime vječno u historiji da blista, čiji život nadahnjuje srca budućih naraštaja. Selam tebi, o silna, što si prokletstvo Božje na tirane izgovorila. Selam tebi, koja si tiraniju natjerala u bijeg bijedan. Selam tebi što si rekla, naša sjeta neće biti zaboravljena nikada. Selam tebi što si ljudska prava uzdigla do božanskog cilja. Selam tebi što si u historiji čovječanstva poput sunca ostavila svoj trag. Selam tebi, o blistava.